došli smo do faze gdje ćemo odraditi vježbe snage. Sve što nam je potrebno su ili dvije bočice vode ili dva lagana utega. Dakle, prvu vježbu koju ćemo odraditi zove se Kuban pres. Počet ćemo sa dlanovima koji su okrenuti prema zidu. Iz ove pozicije lagano ćemo podignuti laktove prema gore, napravit ćemo vanjsku rotaciju i vratit se u početnu poziciju. Preporučamo uvijek da napravite 2-3 serije po 10 ponavljanja sa minutom pauze između serija. Sljedeću vježbu koju ćemo odraditi je rameni potisak. Ruke ćemo postaviti po 90 stupnjeva, lagano ćemo gurati prema gore u polukrug. Nikad nećemo ispružiti ramena skroz do gore, nego lagano polukrug, jedna bučica prema drugoj. Ne dodiramo bučice. Ok, sljedeća vježba koju radimo zove se lateral to front fly. Radimo odručenje, predručenje, odručenje i vratimo nazad. Još jedan put obratite pozornost mojim dlanovima. Dlanovi su prema dolje, dlanovi su jedan prema drugom, dlanove rotiramo prema dolje i vraćamo se u početnu poziciju. Sljedeća vježba, postavimo laktove točno pod 90 stupnjeva. Iz ove pozicije podignemo ramena prema gore, ispružimo lakat, vratimo lakat po 90 stupnjeva i... Ajde, ovo ćemo snimiti još jedan put, molite. Ok, sljedeću vježbu koju ćemo napraviti, postavit ćemo odmah laktove pod 90 stupnjeva. Iz ove pozicije odručit ćemo, ispružit ćemo lakat, vratit ćemo i vraćamo laktove do rebara. Tu ispružimo, vratimo, spustimo dolje. Sljedeću vježbu koju ćemo odraditi je vanjska rotacija gdje ćemo jačati rotatornu manžetu. Lijevu ruku ćemo postaviti ispod glave, možete staviti dva jastuka ili neko povišenje da vam vratna kralježnica ne pati. Ruku ćemo postaviti po 90 stupnjeva, lakat točno blizu rebara i iz ove pozicije otvarat ćemo lagano prema van. Ukoliko nemate neko opterećenje, vanjsko opterećenje, sve to isto, naravno da držite jastuk ispod glave, možete raditi sa otporom same ruke. Kombinacija koju ćemo napraviti biti će ležeći na podu sa prsima prema dolje i glavom naslonjenom na neko od povišenja. Dakle, legnemo se, postavimo čelo točno na jastuk, iz ove pozicije radimo odručenja. Nakon toga okrenemo palčeve prema gore i radimo skupljanje lopatica. Iz početne pozicije gdje smo dirali sa dlanovima ramena, napravit ću potez pod 90 stupnjeva, potisnut ću prema gore, vratit ću se i opet ću taknut ramena. 90 stupnjeva, lagano potisnem prema gore, vratim. Ukoliko su sve ove vježbe prelagane, uvijek si možete staviti dodatno opterećenje. Zadnja vježba koju ćemo raditi, opet s palčevima prema gore. Moramo svoje ruke postaviti kao u... Zadnju vježbu koju ćemo napraviti, biti će slovo Y. Kreirat ćemo uz pomoć našeg tijela i ruku slovo Y. Dakle, iz ove pozicije glava je prema dolje, podignemo ruku prema gore, zadržimo 2-3 sekunde, te se vratimo u početnu poziciju. Pokušamo spojiti lopatice što je jače moguće, te se vraćamo dolje. Zadnja vježba koju ćemo raditi za danas je unutarnja rotacija. Dakle, postavit ćemo opet ruku po 90 stupnjeva i iz ove pozicije vratit ćemo je točno samo do pola. Ukoliko vam je to preteško, uvijek se lagano možete pomoći sa rukom prema gore, ali pokušajte sami kočiti za dolje.